Pozdrav svima, evo danas ću vam pokazati Zagov Leather Skin Alligator model za iPhone 4. Evo možete vidjeti pakiranje, znači cijena je bila $35. Evo vidite kako to otprilike izgleda. Znači to je u biti zaštita za stražnji dio iPhone-a, a i za ovaj dio sa strane. Evo vidite pakiranje. Znači pakiranje je vrlo jednostavno, malo, unutra dobijete znači tu zaštitu kožnu, evo vidite. Dobijete i ove, znači ovdje vidite znači kako se stavlja, dobijete i ove za zalijepiti sa strane dijelove. Eto, sad ću vam pokazati kako se stavlja. Evo, bilo bi dobro, znači prije nego što stavljate, očistite iPhone s nekakvom krpicom. Jednostavno ono da bolje primi, a i da ima nekakvih malih mrlja ili prašina ne bi bilo toliko bitno. Evo, znači imate tu vam je pokazano znači kako se stavlja, znači imamo prvi i drugi dio. Prvo ćemo odlijepiti znači prvi dio i onda ćemo to jest pomoću ostatka dijela ćemo ga poravnati i taj prvi dio ćemo zalijepiti i onda ćemo drugi dio odlijepiti. Znači jednostavno postupak je stvarno jednostavan. Evo sad ću to izvaditi iz ovog pakiranja. Da krenemo s poslom. Evo sad ćemo to izvaditi. Pa ćemo, evo vidite kako to izgleda. Vrlo kvalitetan materijal. Da vidimo kako bi to otprilike izgledalo. Evo znači prvo ćemo maknuti ovaj prvi dio, njega zalijepiti, i onda ćemo maknuti drugi dio i njega zalijepiti, da bude sve ok, poravnato. Evo prislanjamo ovaj donji dio koji nije još odstranjen, znači za lijepljenje, da bi lijepo namjestili, da bude sve ravno i onda kad nađete, znači, to jest kad vidite da je sve lijepo namješteno, lijepo zalijepite ovaj prvi dio i lijepo sve stisnete, da se lijepo zalijepi i onda jednostavno krenete ovaj drugi dio odlijepiti i jednostavno će vam biti sve zalijepljeno i lijepo posloženo. Evo mi ćemo ovaj drugi dio. Sad jednostavno znači kad to odlijepite, polako s prstima to zalijepite, da bude znači da se lijepo primi, da ne bi nijedan dio možda bio lošije. Eto vidite kako to dosta lijepo izgleda. Znači možete slobodno ovako malo s prstima stisnuti da se sve lijepo primi, da ne bi bilo da vam se najedanput počne odljepljivati i slično. Evo vidite malo izbliza kako to izgleda, jako lijepo, jako kvalitetno. Da vidjeli ste Zagov logo na skinu. Evo da vam pokažem kako se stavlja ovi sa strane, njih ima dosta sitnih ovih par, pa onda neću baš svaki pokazivati, ali jednostavno njih s prstima prislonite i zalijepite, poravnate, nema uopće problema. I lijepo će vam se to sve zalijepiti, bit će vam jako ugodno u rukama, nećete se bojati ga, ne znam, staviti na stol da vam se ne bi oštetilo ili slično. Eto i to bi bilo to, ako imate kakvih pitanja javite se.